Ovo je priča koja je potekla od par osoba i koja kruži na internetu. Naziv pjesme je Lutka, koji nekolicina vidi kao polutka, što je ulični žargon za drogu. Pola grama, polutka. Bijela vjenčanica također simboliše bijelo. Plave čarape koja nosi djevojka u vjenčanici u spotu su sinonim za pozitivan test na drogu. Test ima hemijski indikator za drogu, te se nakon trljanja određene površine pojavljuje plava boja ukoliko je pozitivan. Djevojka se na početku budi sa šminkom u sređenom stanu. Droga ne bira pol ni materijalno bogatstvo. Cijeli dan joj prolazi u nekom spremanju za bolje sutra. Djevojka dolazi biciklom do obućara, a pritom zaboravlja kako je stigla, zatim odlazi autobusom. U zagrljaju doživljava veliku sreću, ali kad magija prođe, nailazi na realnost i osudu bližnjih i tada bježi. Ovo su samo neka mišljenja nekolicine, koji su ovu ljubavnu pjesmu posmatrali na drugačiji način, odnosno na posljedice droge. Riječi pjesme na koje se također pozivaju neki kritičari i na koje vide drugačije značenje. Taj tekst pjesme bit će vam prikazan na ekranu,